nemojte snimat ovo, još me ovak kažu. Možemo druge strane, isto stvar. Ma isto je, nemojte snimat. Dubrovačka televizija zaprimila je niz poruka s fotografijama ogorčenih stanovnika gradskog kotara Ploče i Zagrada. Naime, kao što upravo možete vidjeti, prostor iz autobusne stanice na Pločama zakrčen je raznim paletama, karićima i kablovima, a zatvoren je i pristup staroj kamenoj fontani. Zbog čega pred samo srce sezone svjedočimo ovakvim prizorima na samom ulazu u staru gradsku jezgru, upitali smo predsjednika tog kotara Srđana Obada. Dakle, ovako, rješenje koje je grad Dubrovnik ponudio, to je napravljeno još u 5. mjesecu, bili smo zajedno sa građanima na sastanku u gradu Dubrovniku i ima predloženo rješenje koje će biti konačno, ali dugoročno, znači nakon 2-3 godine će to biti riješeno. Radi se o trgu, a ispod postojećeg parka bi trebala biti ukopana prekrcajna zona koja ne bi bila vidljiva, te ne bi trebala smetati prilazu fontani, WC-u, ali i cijeloj javnoj namjeni trga. Sada trenutno ponuđeno rješenje je grad Dubrovnik privremeno ponudio kako bi se to uredilo, odnosno koji se skinuli paravani i postavili bi se stvari hortikulturalne ograde koje bi ograđivale ovaj dio gdje bi bio prekrstajna zona za kariće, odnosno kariće bi bili tu lijepo smješteni, vrlo uredno, a vamo bi ovaj drugi dio bio čak mali trg, pristup fontani i sami ulaz u WC. Načuo je, kako navodi, da je grad Dubrovnik dobio sve potrebne dozvole od konzervatorskog odjela. A nedavno sam, možda ima dan dva, sreo pročelnicu komunalnog odjela koja je rekla da će pristupiti realizaciji kroz vrlo skoro vrijeme, možda kroz nekih 10 dana, da se to tako i napravi. I onda će to izgledati dosta manje gužve, kontroliranije i u konačnici će onda i komunalni redari prometne redarstvo počeli svoj put. Ani Obad ne skriva kako i njemu na dnevnoj bazi osobno pristižu pritužbe na izgled i nedostupnost tog područja. Redovito svaki dan dobijamo, tako da to mislim da je stanje više nego alarmantno, jer već smo nekoliko puta i kao vijeće samoga Kotara smo apelirali na to da se krene i pristup realizaciji što prije, sezona je već u punom jeku. Prema tome, ako ikad treba raditi uzorak, da li to funkcionira, sigurno će biti bolje nego sadašnje rješenje, to se radi sada i možemo onda na temelju toga eventualno raditi kakve korekcije ili izmjene za konačno rješenje. Stanje i izgled tog područja već posljednjih nekoliko godina nisu ni slika ni prilika ulaza u grad poput Dubrovnika, no situacija je trenutačno kritičnija no ikad. Tako je, taj problem je malo veći zato što se stvari tamo napravila jedna kao, ajmo reći, skladišna zona. Cjelokupna, znači, i sad sama dozvola da se može raditi od 7-7 dostava ugrad svega toga bi trebala to olakšati koliko se uspije rasporediti. Međutim, mislim da tu nema nekoga kontrolinga. Obad dodaje kako je uz vijećnike tog gradskog kotara dao prijedlog da se napravi koordinacija dolaska i odlaska kombija i kamiona koji obavljaju pretovar. Onda ne bi sigurno dolazilo do ovakve situacije, jer ovo je sad trenutno neka stihija. Siguran sam da ćemo kroz ovaj način, kako je grad Dubrovnik od upravni odjel dao prijedložno rješenje, uspjeti riješiti taj problem. A sve bi se odvijalo, kako dodaje, uz sudjelovanje i koordinaciju karičara na tom području, koji bi trebali biti u vezi s osobama koje obavljaju dostavu. Trenutačno svi sve obavljaju u isto vrijeme, što dovodi do kaotične situacije. Obad dodaje i kako privremeno rješenje nije financijski zahtjevno jer se radi o vrlo jednostavnoj korekciji.